Gospodine Bačić, evo, za pola sata će oporba imati posljedice lijeve spektre presicu o izmjenama Ustava u kontekstu njihovog zahtjeva vezi pobačaja. S njima će biti jedna zastupnica iz vladajuće većine, gospođa Martinčević. E sad, imali smo slučaj u Sirmiju kada ona podržala sličan SDP-ov prijedlog. Nije li sada na neki način ozbiljnija stvar i drugačija stvar kada ona praktički sudjeluje u jednoj oporbenoj inicijativi koja ide protiv ideje vladajuće? A mi smo kroz pripremu izmjena Ustava i Ustavnog zakona u Ustavnom sudu, a koje će izmjene ići ka definiranju jednog kvalitetnijeg ustavnog pravnog okvira za provedbu referenduma, čuli od oporbenih dijela, oporbenih stranaka, kako oni namjeravaju ići sa izmjenama Ustava, a koja bi izmjena Ustava svodila se na uvođenje u Ustav odredbe kojom bi se definiralo pravo na prekid trudnoće. Mi smo tada rekli u ime Kluba zastupnika Hrvatske demokratske zajednice da takve promjene Ustava koje predlaže lijeva oporba nećemo vezivati uz ove promjene Ustava koje ćemo mi koje mi predlažemo, a koje se odnose na referendum, jer postoje i druge još inicijative, a koje smo kroz te razgovore utvrdili, da dolaze sa desne strane političkog spektra u Hrvatskom saboru, u Hrvatskom društvu. Pa u tom smislu smo se o tome jasno izjasnili. Mi držimo da nema niti potrebe mijenjati Ustav u dijelu koji se odnosi na prekid trudnoće, jer je Ustavni sud prije 4 godine jasno rekao da je postojeći zakon kojim se omogućuje prekid trudnoće u Hrvatskoj apsolutno u skladu sa Ustavom. Prema tome, time je jasno u Hrvatskom društvu, u Republici Hrvatskoj, sa ustavno-pravnog aspekta jasna pozicija prekida trudnoće. S druge strane, moram reći da ja u Hrvatskoj ne vidim, a prilično pažljivo pratim politička društvena događanja, ne vidim da postoje bilo kakve inicijative, ozbiljne inicijative, jakih političkih stranaka ili da su u društvu, u hrvatskom društvu izražene, koje bi išle za time da se spriječi, onemogući prekid trudnoće u Hrvatskoj, pa da sada onda je potrebno ustrajavati na bilo kakvim inicijativama koje bi išle za tim da se ustavno pravno riješi pitanje prekida trudnoće, tim više kažem, jer je o tome svoj sud rekao Ustavni sud i praktično ta druga Ustavnog suda na razini Ustava. Što se tiče vašeg pitanja o participaciji, sudjelovanju i potpore našeg koalicijskog partnera, ja sam o tome govorio i kad smo u Saboru raspravljali o zakonu o prekidu trudnoće kojega je predložio SDP, bio jako loš zakon, podnormiran, ispod, nažalost, ispod zakona koji je na snazi, koji je donesen prije 44 godine, rekao sam da kad je u pitanju prekid trudnoće unutar vladajuće koalicije, nemamo jedinstven stav. To sam jasno rekao, doduše dio medija je to pokušao na određen način izvrnuti takvu moju izjavu, ali sam rekao da to pitanje koje je i svjetonazorsko, ideološko, zdravstveno, da unutar vladajuće koalicije imamo različita stajališta i u tom dijelu su jasno našim partnerima koji su i glasovali, kao što ste malo prije rekli, za taj prijedlog zakona SDP-a, mi smo toga svjesni, mi to respektiramo, i to je njihov ideološki i svjetonazorski stav i to nije dio naših koalicijskih dogovora i pregovora i oni su tu jasno glasni tako nastupiti. Znači to vam nije sporno ni sada? Nama nije bilo sporno ni kada su glasovali. Na to sam vam pitanje odgovorio kad smo odbili u Saboru zakon SDP-a o prekidu trudnoće. Tad nam nije bilo sporno i jasno smo rekli da među nama u vladajućoj koaliciji nemamo jedinstven stav i meni je to
i nama je to prihvatljivo. Kad kažem Barišić vraća se u Sabor, saborske klupe, kakvu suradnju očekujete za njih? Pa, Dražen Barišić ima svoj izvorni mandat kojega je dobio na izborima 5. srpnja 2020. godine. Jedno vrijeme, nakon što su pokrenute određene izvidi, istražne radnje, povukao se iz Sabora. Sada je odlučio da se u Sabor vrati, to je njegovo zakonsko i ustavno pravo i on će se u Sabor vratiti. Kao što su, se ja vas podsjećam, sada u Sabor vratili dvoje zastupnika SDP-a protiv koji je također podignuta optužnica, a i dalje rade, sjede u Saboru. Mislim da je danas bio nazočan jedan od njih, od te dvojice, pa prema tome nemam što drugo nego konstatirati da je on svoj zahtjev za aktiviranje mandata podnio, da ćemo mi o tome glasovati i dužni smo glasovati u idućih 8 dana i nakon toga će on nastaviti raditi. Ja se nadam da će podržavati sve one prijedloge, zakone koje će vladajuća većina predlagati, vlada predlagati i da će uredno, jasno, sudjelovati i participirati u radu Sabora. Znači, očekujete da će podržavati vladajuću većinu? Pa da, očekujem da će podržavati vladajuću većinu. I ne smeta vas što ima usluku optužnicu? Njegovo je pravo. Prije svega, čini mi se da optužnica nije potvrđena. To mi se čini. Druga stvar, ja sam jedan od onih što sam već puno puta ovdje govorio, koji kao političar i demokrat poštujem ustavno načelo presumpcije nevinosti. Na tome nitko nije kriv dok mu se pravomoćnom sudskom presudom ne dokaže krivnja. U takvoj poziciji načela presumpcije nevinosti je gospodin Barišić. On ima svoj izvorni mandat, ustavni mandat, izborni mandat i prema tome on na njemu da odluči kako i na koji način će djelovati. Ali sam kažem, ja uvjerujem da će on podržavati vladu Čovića i vladu Republike Hrvatske. Jučer je uključena bivši ministar Tolušić, pokazao šteti za stranu. A meni je žao što je toga došlo. Znam ono što čitavam iz medija, ništa više. Na gospodinu Tolušiću je da pokaže, dokaže da su te optužbe koje mu se stavljaju na teret da nisu točne. I za njega vidim, znači, za presumpcije nevinosti. Kažem, žao mi što je toga došlo, a sada je na gospodinu Tolušiću da se posvjeti tom postupku i da mu se omogući najbolja obrana. A bilo kako moje daljnje komentiranje moglo bi se tumačiti kao pritisak na bilo koji dio hrvatskog pravosuđa. Ono što iz ovog predmeta mogu iščitati, to da sam siguran da je hrvatsko pravosuđe i državno odvjetništvo kao dio hrvatskog pravosuđa i sudbena vlast Hrvatskoj potpuno neovisna. Mislim da ne trebam ponavljati da pada u vodu bilo kakva povezivanja ili aludiranja da Hrvatska demokratska zajednica ima šapu na pravosuđe i na sudbenoj vlasti, što nam se često puta spočitavalo. Nema u Hrvatskoj nedodirljivi nulta stopa tolerancije na korupciju, a to se pokazalo i u ovom slučaju. Ponavljam, žao mi je što je to on trenutku, gospodin Tolušić, u takvom postupku, a na njemu da to kaže svoju nevinost. Kad Beroš je preživio glasanje na Saboru, kao što preživio svaki ministar, na kako ste bili ustvarili da ste zadovoljni onim što oni radi i stanje na zdravstvu? Da li uopće možete biti zadovoljni? Pa ja sam komentirao i raspravljao o ovom prijedlogu oporbe za smjenom ministra Beroša. I ono što sam rekao u raspravi, bitno me ću reći i sada. Problemi u zdravstvu nisu od danas. Problemi u zdravstvu u kojem stalno i kontinuirano nedostaje sredstava kako bi se mogao provoditi i funkcionirati zdravstveni sustav u Hrvatskoj nije od Vilija Beroša. Vili Beroš je svoj mandat poklopio se, njegov mandat se u cijelosti poklopio i poklapa se sa najvećem do sada zdravstvenom krizom u povijesti i ja držim da je Vili Beroš kao ministar zdravstva kvalitetno i dobro brodio i vodio zdravstveni sustav u Hrvatskoj kroz ovu pandemiju.
Činjenica je da je ta zdravstvena kriza prouzročila i gospodarsku krizu, ali podaci o rastu BDP-a u Hrvatskoj, o očuvanju radnih mjesta, da nakon te krize koja je izvorno zdravstvena, posljedično gospodarstvena, Hrvatska nema, nije imala nikad veći broj zaposlenih i nikad manji broj nezaposlenih, govori da smo znali iznaći mjeru između zaštite zdravlja naših sugrađana i zaštite zdravlja gospodarstva i poslovnih aktivnosti naših poduzetnika. U tom smislu ja držim da je gospodin Beroš, o tome sam govorio, opravdao naša očekivanja. Na njemu je da nastavi sa postupkom reforme zdravstva. I mi očekujemo da će, kao što i sam rekao, tu reformu doista i predložiti Hrvatskom saboru, odnosno da će on predložiti Vladi, a Vlada Hrvatskom saboru. Iz prve postare do 2016. ostale su u stvari samo tri ministra. Ministar Medved, ministrica Nina Obuljen-Koržinek i Oleg Butković. Koja je po vama tajna njihova uspjeha? Tajna uspjeha? Ovo troje ministara koji su. Pa ja mislim da smo u međuvremenu držali jedne parlamentarne izbore. Praktično je ovo druga vlada i Andreja Plenkovića i druga vlada Hrvatske demokratske zajednice, odnosno druga vlada vladajuće većine, čiji je stup i temelj Hrvatska demokratska zajednica. U tih 6 godina dolazi do fluktuacije, do izmjene pojedinih ministara iz različitih razloga. Očito u ovom trenutku su njih troje koji ste naveli, taj posao rade i nastavit će raditi kvalitetno u svom resoru, što ne znači da i drugi koji više nisu ministri nisu radili. Ali jednostavno u životu, pa tako i u politici, postoje trenuci kada se dolazi do promjena, do različitih životnih putova i iz različitih razloga su neki od ministara koji više nisu napustili vladu. Prema tome, za mene to ništa nije dramatično, to se događa u političkom životu svake države, pa tako i Hrvatske. Danas je njemački parlament raspravio deklaraciju o BiH-a, gdje se proziva u stvari i Dodik, ali i Čović, konfucionističke politike. Koji bi to poraz vanjske politike Hrvatske? Pa, to je tek prijedlog jednog dijela zastupnika u njemačkom parlamentu. Vidjet ćemo kako će se na kraju i u kakvom obliku taj tekst usvojiti. Jasna je politika Hrvatske demokratske zajednice. Ako mi pitate kao predsjednika kluba zastupnika u Hrvatskom saboru, da će Hrvatska demokratska zajednica i ova vlada ustrajati na jednakopravnosti, konstitutivnosti i legitimnoj zastupljenosti hrvatskog naroda u tijelima vlasti Bosne i Hercegovine. I na tome se nećemo umoriti, nećemo se umoriti ni objašnjavati našim prijateljima, pa ko hoćete, i našim prijateljima, partnerima u vladi Njemačke, kako bismo pokazali koliko je ispravan put za koga se zalaže hrvatska vlada i Hrvatski narodni sabor Bosne i Hercegovine. I ja mislim da su posljednje aktivnosti, pa ako hoćete i Europske komisije i predsjednika Europskog vijeća, na tragu onoga što zastupa Hrvatska demokratska zajednica, a to je na određeni način i sugerirano na posljednjem sastanku koji je bio organiziran u Briselu, gdje su bili pozvani predstavnici svih triju naroda. I mi ćemo na tome ustrajati, a mislim da je i u odluci i raspravi na vijeću jasno dano do znanja svim predstavnicima konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini da je za ulazak i kandidaturu Bosne i Hercegovine u Europsku uniju, za njeno punopravno članstvo, potrebno ustrajati na tim izbornim reformama koje su u samom uvodu takve odluke i naznačene. I na taj način gledam poziciju Bosne i Hercegovine i odnose unutar Bosne i Hercegovine među trima narodima. Kako gledate na smjene na Vrhovnom sudu? Čuli smo jučer da je gospodin Dobronić smijenio i suca Mrčelu i suca Kosa nakon žučne rasprave o izvansudskim aktivnostima sudaca. Pa pravo je predsjednika Vrhovnog suda određivati očenim ljudima tijela koje su sastavnice Vrhovnog suda. No, ono što mi je neprihvatljivo je
a to je praktično da do te smjene na najvišoj sudbenoj instanci u Hrvatskoj došlo zbog svojevrsnog verbalnog delikta. Dakle, zbog toga što se o određenoj temi suci Vrhovnog suda, čini mi se vrlo velika većina sudaca Vrhovnog suda, ne slaže sa stavom njihovog predsjednika, po meni više govori o predsjedniku nego o tim sucima. Radi se vjerojatno o dva među najboljim sucima u Hrvatskoj i ne znam koliko je takva odluka predsjednika Vrhovnog suda da zbog određenog neslaganja po načinu rada sudaca prihvatljiva i opravdana. To će vjerojatno predsjednik Vrhovnog suda obrazložiti ako mu budete u stanju obično na tu temu pitanje postaviti. Hvala.